Termoelektrana Trbovlje bila je najveći energetski objekt u regiji Zasavija u Sloveniji, koji je ugašen 2014. godine. Otpad iz nje vozili su na obližnje brdo, gde je nedavno otvorena najveća sunčana elektrana u državi. Ta lokacija je dejansko zaprto odlagalište. Na ovoj lokaciji zatvoreno je odlagalište elektrofilterskog pepela i šljake koje su ovdje ostavljali dok je radila termoelektrana Trbovje. Stojimo na 120 metara visokom nasipu pepela, šljake i ostalih produkata sagorijevanja. Ovdje je bilo devastirano područje. Predviđa se i širenje kapaciteta sunčane elektrane za više od 4 puta. Trenutno objekt zauzima 34.000 metara kvadratnih, na kojima je postavljeno gotovo 7.000 panela. Elektrana ima instalirane 3,36. Snaga ove elektrane je 3,036 megavata. Predviđena godišnja proizvodnja je otprilike 3336 megavat sati, što je dovoljno za godišnju opskrbu gotovo 800 prosječnih domaćinstava. Elektrana bi trebala svu proizvedenu energiju uključiti u postojeću mrežu, dakle ne očekujemo ograničenja. Umetov plasiranje električne energije u mrežu. Sunčana elektrana je samo jedan od projekata za zelenu tranziciju ove regije, čiji se razvoj temeljio na proizvodnji ugljena. Regija je u posljednjih 20 godina zatvaranjem velikih energetskih pogona izgubila 10.000 stanovnika i 5.000 radnih mjesta, ali je sada trend preokrenut razvojem poduzetništva. Općina Hrastnik je među najnaprednijima kada je riječ o prelasku na zelenu energiju. Sami pa smo tudi začeli z... Uvodimo provjerenu praksu iz inozemstva koja u Sloveniji nije postojala. Riječ je o energetskoj zajednici, spoju javnog i privatnog. Vlasnik javne zgrade sa solarnom elektranom osnuje zadrugu s privatnim korisnicima. Zadruga Zeleni Hrast u narednih nekoliko mjeseci će na krovu osnovne škole postaviti sunčanu elektranu. Investiciju će dijelom financirati građani, općina i država nepovratnim sredstvima, a dijelom kreditom. Čovjek ki bo, oziroma gospodinstvo... Domaćinstvo će se investicija vratiti već nakon 3 godine zbog nižih troškova energije. Ovo je projekcija iz prosinca, a tada su cijene porasle. Predviđa se da se neće snižavati nego obrnuto. U nevladinoj organizaciji Fokus, koja sudjeluje u projektu, kažu da se možda zbog velikog interesovanja neće moći svi uključiti u zadrugu. Tudi v drugih lokalnih skupnosti, torej po celi Sloveniji. Javljaju nam se pojedinci, civilne inicijative i organizacije, pa i općine iz cijele Slovenije, koji žele krenuti sa sličnim projektima. Naime, vide da je to financijski isplativo, a mogu i napraviti nešto dobro za sebe i zajednicu. Slovenija će takvim projektima povećati udio električne energije proizvedene iz sunca i vjetra. Trenutno je sa 2% na posljednjem mjestu u Europskoj uniji. Gašper Ljubej, Al Jazeera, Hrastnik.